Dobar dan svima još jednom. Ja ću za početak podsjetiti da je Fokus jedina stranka koja je zapravo podnijela ustavnu tužbu vezano za zabranu rada trgovina nedjeljom. Namjerno naglašavam zabranu rada trgovina nedjeljom jer ovdje se zapravo ne zabranjuje rad blagajnicama, nego se tim zakonom zabranio rad trgovinama. Dakle, blagajnica se i dalje između poslovnica može rotirati da rade nedjeljom, ljudi mogu i dalje raditi u skladištima, vidimo da su gužve velike u danima koji prethode nedjeljom i u onim poslovnicama koje zapravo nedjeljom rade. Dakle, ciljevi zakona tog jednostavno već sada vidimo da nisu postignuti. Također, tu je ono što je još bitnije, a zbog čega bi sud trebao srušiti takav zakon, je činjenica zapravo da je taj zakon vrlo diskriminatoran, a posebice diskriminatoran kad gledamo male trgovce u odnosu na velike. Dakle, situacija u kojoj veliki trgovci zapravo mogu raditi svaku nedjelju samo rotirajući poslovnice koje rade, dok mali trgovci koji imaju jednu, dvije poslovnice ne mogu raditi svaku nedjelju, je već sama po sebi diskriminatorna. Ako tu onda uzmemo u obzir i more iznimaka, poput primjerice trgovina na kolodvorima, benzinskih postaja koje svada su se pretvorile već u supermarkete, jasno je zapravo da je taj zakon krajnje diskriminatoran. Ipak, kada govorimo o odlukama Ustavnog suda koje će sad Ustavni sud donositi, mi pozdravljamo što se Ustavni sud konačno pomaknuo s mjesta, međutim ne možemo ne pitati se odakle sada poticaj da Ustavni sud baš sada usred ove afere Plenković, reću namjerno afere Plenković jer ovo više nije afera Turudić nego afera Plenković, dakle da baš u ovom trenutku se donosi odluka Ustavnog suda. Meni to izgleda kao da je to politička odluka, izgleda mi kao da je to pokušaj skretanja pozornosti sa aktualne afere oko izbora glavnog državnog odvjetnika. Međutim, ipak, evo, nadam se da se varam. I mogu reći da zapravo možda i dobro da je to sad upravo u ovom trenutku, jer kad već maske padaju, pa neka padaju do kraja. Dakle, samom odlukom Ustavnog suda oko ovih zakona koji su neupitno neustavni, ćemo stvarno vidjeti da li Ustavni sud štiti Ustav ili Ustavni sud štiti HDZ. Dakle, to će biti, ovisno odlukama, vrlo jasna poruka hrvatskim građanima.